28. travnja 1945. U 2 sata ujutro, gradski vijećnik po imenu Walter Wagner izvodi se iz berlinskih rovova i odvodi u bunker kancelarije Reicha. Mladenci su Adolf Hitler i Eva Anna Paula Braun, žena od 33 godine za čije postojanje njemački narod uopće nije znao. Vjenčanje je trajalo jedva 10 minuta. 2 sata ranije, u vrtu iznad bunkera, pogubljen je Hermann Fegelein, suprug Margarete Braun, Evine mlađe sestre. Naredbu za pogubljenje dao je osobno Hitler. Eva je još od 1932. pokušavala osigurati svoje mjesto uz njega. U studenome te godine pucala je u sebe očevim pištoljem nakon što je doznala da je Führer više neće moći redovito viđati. Nedugo potom progutala je 20 tableta Vanodorma. Obje epizode proizvele su isti učinak. Hitler je pojačao svoju pozornost prema njoj i učvrstio materijalne povlastice koje su promijenile položaj cijele obitelji Braun. Vile, automobili, putovanja privatnim zrakoplovom i trajni pozivi na Berghof, gdje se istodobno osmišljavao najorganiziraniji sustav istrebljenja 20. stoljeća. Fritz Braun, otac, odbacivao je tu vezu od samog početka. Ovo je priča o onome što je obitelj Eve Braun proživjela dok se ona približavala središtu nacističke moći. Što je Eva znala o istrebljenju koje se planiralo? Kako je jedna obitelj 15 godina živjela u središtu najzločinačkijeg režima, a da je nijedan sud nije osudio? Što su američki agenti pronašli u kovčezima koje je Eva nekoliko dana prije smrti poslala svom ocu? Vjenčanje u bunkeru, posljednji Hitlerovi sati uz Evu Braun. 28. travnja 1945. u 2 sata ujutro, okružni vijećnik nacionalsocijalističke stranke po imenu Walter Wagner izvučen je iz rovova u kojima se borio u obrani Berlina i pod pratnjom odveden u bunker kancelarije Reicha. Vojnicima koji su došli po njega trebalo je manje od 20 minuta da ga pronađu i dovedu. Wagner je stigao u borbenoj odori s blatom na čizmama, ne znajući zašto ga trebaju sve dok nije ušao unutra. Tražili su ga zato što je bio civilni dužnosnik sa zakonskim ovlaštenjem za sklapanje braka. Zaručnici su bili Adolf Hitler i Eva Anna Paula Braun, žena od 33 godine, bavarskog podrijetla, koja je 15 godina živjela u Führerovu privatnom okruženju, a da njemački narod nije znao za njezino postojanje. 2 sata prije Wagnerova dolaska, u vrtu iznad bunkera, pogubljen je SS Gruppenführer Hermann Fegelein, suprug Margarete Braun, Evine mlađe sestre i osobni predstavnik Heinricha Himmlera pri Hitlerovu stožeru od 1943. godine. Naredbu za pogubljenje dao je sam Hitler. Sovjetska vojska bila je na manje od 2 kilometra, a Berlin je već 3 dana bio potpuno opkoljen. U tom je kontekstu Wagner vodio ceremoniju. Trajala je između 7 i 10 minuta prema kasnijim svjedočenjima prisutnih. Zaručnici su pred Wagnerom izjavili da su čistoga arijskog podrijetla i da ne boluju od nasljednih bolesti, 2 formalna uvjeta koja je bračno zakonodavstvo režima zahtijevalo za svaki građanski brak. Joseph Goebbels i Martin Bormann potpisali su kao svjedoci. Nakon toga uslijedio je mali prijem u prostorijama bunkera uz šampanjac i zalogaje. Časnik Heinz Linge posudio je gramofon. Tajnica Traudl Junge desetljećima je poslije u svojim memoarima zapisala da je ozračje na tom prijemu bilo ozračje ljudi koji su točno znali što će se dogoditi u sljedećim satima i koji su donijeli odluku da o tome ne govore. Razgovaralo se o Münchenu, o godinama prije rata, o epizodama s Berghofa. Gramofon je više puta puštao istu skladbu jer je to bila jedina koju su imali. Bila je to pjesma pod nazivom Blutrote Rosen, ruže boje krvi. Iste noći, dok se prijem nastavlja u susjednim prostorijama, Junge je sjela s Hitlerom u njegov ured i počela po diktatu zapisivati njegovu političku oporuku i njegovu privatnu oporuku. Politička oporuka oduzimala je Hermannu Göringu i Heinrichu Himmleru sve njihove dužnosti, imenovala admirala Karla Dönica nasljednikom na čelu države i Josefa Goebbelsa novim kancelarom Reicha.
Privatna oporuka povoljno je spominjala Evu i njezinu majku Francisku Brown, nalagala da njihov pepeo bude pokopan zajedno, te je, među ostalima, razbaštinila Heinricha Hoffmana, službenog partijskog fotografa, u čiji je studio Eva ušla kao prodavačica sa 17 godina i u čijem je okruženju upoznala Hitlera, a koji je napustio Berlin tjednima prije opsade. Hitler je obje oporuke izdiktirao bez značajnijih stanki i potpisao ih prije 4 sata ujutro. Žena koja je te noći postala supruga Adolfa Hitlera od 1932. godine donosila je odluke samo u jednom smjeru. U studenome te godine, nakon što joj je Hitler priopćio da je zbog zahtjeva kampanje za izbore za Reichstag više neće moći redovito viđati, Eva Braun uzela je očev pištolj, Walter malog kalibra, koji je Fritz Braun držao kod kuće još iz godina svoje vojne službe, i pucala u sebe. Metak nije pogodio vitalne organe. Liječnik koji ju je zbrinuo zabilježio je taj događaj u medicinskom izvješću koje će saveznici 13 godina poslije zaplijeniti zajedno s ostatkom obiteljskog arhiva. Hitler je posjetio Evu u bolnici tijekom oporavka i od tog je trenutka počeo redovitije viđati je i osiguravati joj vlastita financijska sredstva. U svibnju 1935. dogodio se drugi takav slučaj. Eva tjednima nije primala nikakve vijesti od Hitlera, koji je u tom razdoblju bio zaokupljen učvršćivanjem režima nakon Hindenburgove smrti i preuzimanja dužnosti šefa države. Dana 28. svibnja 1935. Eva je u svom dnevniku zapisala unos koji povjesničari od tada navode kao najprecizniji dokument o njezinu stanju u tom razdoblju. Dnevnik, vođen između veljače i svibnja te godine, danas se čuva u Bundesarhivu u Koblenzu pod signaturom N1128. U tom zapisu od 28. svibnja piše da je uzela 20 tableta Vanodorma, sredstva za spavanje koje joj je liječnik propisao protiv nesanice, i da, ako ne umre, to će biti zato što sudbina tako ne želi. U tekstu nema nikakve optužbe protiv Hitlera, niti bilo kakve izjave o prekidu. Njezina sestra Ilse pronašla ju je prije nego što bi predoziranje postalo nepovratno. Taj drugi slučaj proizveo je isti učinak kao i prvi. Hitler je odgovorio povećanom pažnjom prema Evi i učvršćivanjem materijalnih povlastica koje su u sljedećim godinama promijenile položaj cijele obitelji Braun. Dana 29. travnja, dan nakon vjenčanja, dok je Junge prepisivala završne primjerke oporuke, Eva je napisala pismo svojoj sestri Gretel. To su pismo Amerikanci zaplijenili zajedno s ostatkom obiteljskog arhiva, a njegov sadržaj dokumentiran je u istraživanju povjesničarke Heike Görtemaker, objavljenom 2010. godine. Eva joj u pismu ne kaže da će umrijeti. Ne daje nikakve upute o obitelji, ni o imovini, ni o tome što treba učiniti sa stvarima koje je tjednima ranije u nekoliko kovčega poslala u München. Traži od nje samo da uništi sve njezine osobne dokumente. To je jedina konkretna uputa koju pismo sadrži. Gretel to nije učinila. Nije dokumentirano je li to propustila učiniti na vrijeme ili je donijela odluku da papire ne uništi. Ono što jest dokumentirano jest da je arhiv koji su Amerikanci nekoliko tjedana poslije zaplijenili u Münchenu, a koji je uključivao dnevnik iz 1935. sa zapisom od 28. svibnja, fotografije prepisku i 28 filmskih rola koje je Eva snimila na Berghofu između 1938. i 1944. godine, postojao u cijelosti zato što Gretel nije uništila ono što je Eva od nje tražila. Dana 30. travnja 1945. Hitler i Eva Braun povukli su se u svoje privatne odaje. Hitler je umro od metka u desnu sljepoočnicu. Eva je uzela cijanid. Na njezinu tijelu nije bilo nikakve rane od vatrenog oružja. Oba tijela bila su umotana u deke i osoblje bunkera prenijelo ih je kroz hodnik koji je vodio prema vrtu kancelarije. Prijenos je zahtijevao više smjena jer je sovjetsko topništvo u tom trenutku bombardiralo perimetar vrta, pa su ljudi koji su nosili tijela morali čekati između granatiranja kako bi prešli otvoreni prostor. Tijela su položena u plitki jarak, oko 3 metra od izlaza iz bunkera,
polivena kanistrima benzina koje je Hitler tjednima unaprijed naredio pripremiti kako bi spriječio da njegovi posmrtni ostaci završe izloženi poput ostataka Benita Mussolinija, pogubljenog 2 dana ranije, čije je tijelo bilo obješeno na benzinskoj postaji u Milanu. Benzin je zapaljen, tijela su gorjela nekoliko sati. Časnici koji su prve minute kremacije promatrali s izlaza iz bunkera vratili su se unutra kada je sovjetsko topništvo pojačalo bombardiranje tog područja. Smrt 30. travnja bila je 3. čin istog niza koji je dnevnik N1128 dokumentirao još od studenoga 1932. Prethodna 2 nisu uspjela. 600 km južnije, u Bavarskoj, Margarete Braun, poznata kao Gretel, Evina sestra i supruga Hermana Fegeleina, čovjeka pogubljenog 2 sata prije vjenčanja, čekala je porod u 9. mjesecu trudnoće. Prvi znakovi onoga što se dogodilo u Berlinu stigli su preko ljudi koji su pobjegli iz bunkera tijekom evakuacija odobrenih u danima prije 30. travnja. Gretel je za Fegeleinovo pogubljenje doznala prije poroda preko tih fragmentarnih svjedočanstava koja su stizala sa sjevera s nepotpunim i katkad proturječnim informacijama. Vijest o Evinoj smrti stigla je poslije s manje sigurnosti, jer su komunikacije između Berlina i ostatka Rajha tijekom posljednjih dana travnja prestale funkcionirati na bilo kakav suvisao način. Dana 5. svibnja 1945. Točno 5 dana nakon Evine smrti, Gretel je u Bavarskoj rodila svoju prvu i jedinu kćer. Dala joj je ime Eva Barbara Fegelein. Ime sestre umrle 5 dana ranije, prezime muža pogubljenog tjedan dana ranije po naredbi čovjeka za kojeg se ta sestra udala nekoliko sati nakon pogubljenja. Da bi se razumjelo kako je ta obitelj došla do te točke, potrebno je vratiti se 16 godina unatrag u München u jesen 1929. Zašto je Hitler 15 godina držao svoju vezu s Evom Braun u tajnosti i tko je bila njezina obitelj? Otac Eve Braun, Friedrich Braun, poznat kao Fritz, rođen je 17. rujna 1879. u Münchenu. Bio je učitelj, a kasnije i obrazovni administrator u bavarskom sustavu javne nastave. Služio je kao poručnik na zapadnoj bojišnici tijekom Prvog svjetskog rata i vratio se 1918. s biografskim profilom koji će obilježiti čitavu generaciju njemačkih činovnika njegova tipa, vojni poraz koji nije bio prihvaćen, republiku koju nije tražio i gospodarsku situaciju koja se između 1919. i 1923. pogoršala do te mjere da je uništila svaku ušteđevinu skupljanu tijekom godina rada. Godine 1919. pridružio se jednoj postrojbi Freikorpsa koja se u Münchenu borila protiv lokalne sovjetske vlasti, koja je trajala svega nekoliko tjedana prije nego što je silom raspuštena. Taj ga podatak svrstava u većinsku skupinu bavarskih veterana i činovnika koji su na poslijeratni nered odgovorili raspoloživom silom i bez previše doktrinarne razrade. Franciska Braun, rođena Kronberger i poznata kao Fanny, rođena je 12. prosinca 1885. također u Münchenu. Prije braka radila je kao krojačica. Bio je to brak koji od samog početka nije bio stabilan. Fritz i Fanny razveli su se u travnju 1921. a ponovno su se sastali kada je hiperinflacija uništavala gospodarske temelje obitelji srednje klase diljem Njemačke i kada je pritisak da se održi funkcionalno kućanstvo nadjačao svaki prijašnji razlog za razdvajanje. Iz tog su se braka u razmaku od 6 godina rodile 3 kćeri. Ilse Ruth Braun rođena je 18. lipnja 1909. Nakon školovanja zaposlila se kao asistentica liječnika Martina Levija Marksa, koji je imao ordinaciju u Münchenu, i zadržala je taj posao od početka 30. godina do 1938. Marks je bio Židov. Zakoni režima o profesionalnom isključivanju, doneseni postupno između 1933. i 1938. najprije su ograničili, a zatim ukinuli njegovo pravo da se bavi medicinom u Njemačkoj. Zakon o obnovi profesionalne državne službe iz travnja 1933. prisilio je židovske liječnike da napuste javne bolnice. Naknadne odredbe ukinule su im pravo da u privatnoj praksi liječe nežidovske pacijente.
Propisi su naposljetku trajno poništili sve liječničke dozvole židovskih građana u Rajhu. U svakoj od tih faza Ilse je bila prisutna u Marksovoj ordinaciji. Izravno je vidjela kako je antisemitsko zakonodavstvo djelovalo na svakodnevnoj razini u životu čovjeka sa stabilnom klijentelom i izgrađenom karijerom, koji je postupno gubio ovlaštenje za obavljanje profesije koju je godinama gradio. Marks je 1938. likvidirao ordinaciju i emigrirao u New York. Ilse je ostala bez tog posla kada ju je zatvorio. Zapisi iz tog razdoblja ne bilježe nikakvu Ilsinu izjavu o tom procesu, niti bilo kakvu njezinu radnju u vezi s Marksovom situacijom tijekom tih 5 godina. Nakon Marksova odlaska radila je kao urednica u konzervativnim novinama Deutsche Allgemeine Zeitung, a potom i u Schlesische Zeitung u Breslau. Imala je i kratko razdoblje rada kao administrativna zaposlenica u Speerovu ministarstvu u Berlinu. Društveni ples trenirala je s predanošću koja ju je dovela do toga da postane europska amaterska prvakinja u toj disciplini, što joj je osiguralo društvenu mrežu potpuno odvojenu od okruženja kojem je pripadala njezina sestra Eva. Eva Anna Paula bila je druga kači obitelji Braun. Rođena je 6. veljače 1912. Fritz je očekivao sina kojemu je već bio odabrao ime Rudolf u čast Habsburškom nadvojvodi. Eva je krštena s 3 imena bez posebne vjerske konotacije, što je odražavalo želju njezinih roditelja da se drže podalje od bilo kakve klerikalne pripadnosti, a da to pritom ne pretvore u javnu izjavu. Pohađala je katoličku srednju školu i provela godinu dana u internatu engleskih sestara u Simbach am Inu, gdje su joj ocjene bile osrednje u gotovo svim predmetima osim u tjelesnom odgoju. Sa 17 godina zaposlila se kao prodavačica za pultom u fotografskom studiju koji je Heinrich Hoffmann vodio u ulici Schellingstrasse 16 u Münchenu. Hoffmann je od 1922. bio službeni fotograf nacionalsocijalističke stranke i imao je monopol nad Hitlerovim slikama. Nijedan drugi fotograf nije mogao prodavati fotografije stranačkog vođe bez Hoffmanova posredovanja, sporazuma koji mu je tijekom 30. i 40. godina donio bogatstvo procijenjeno na 4 milijuna Reichsmaraka. Hoffmann je Evu naučio rukovati fotoaparatom i razvijati fotografije. Margarete Berta Braun, poznata kao Gretel, rođena je 31. kolovoza 1915. Nakon škole i ona se pridružila Hoffmanovu studiju kao pomoćnica. Za razliku od Ilse, koja je od mladosti gradila samostalan profesionalni put, Gretel je svoj društveni i profesionalni život organizirala oko kruga koji je pružao Hoffmanov studio, kruga koji je od 1933. bio neodvojiv od aparata stranke na vlasti. Hoffmann je redovito dolazio u studio nekoliko puta tjedno i koristio ga kao prostor povezivanja između Hitlera i ljudi iz njegova privatnog okruženja. U jesen 1929. Hitler je imao 40 godina, a Eva Braun 17. Tijekom tih redovitih posjeta njih dvoje počeli su se viđati sve češće. Tijekom sljedećih mjeseci Hitler je pozivao Evu u kina, opere i na izlete automobilom. Početkom 30. njihova je veza već bila utvrđena činjenica unutar Hoffmanova kruga, a istodobno nevidljiva za cjelokupno njemačko društvo. Hitler je svoju javnu sliku izgradio na ideji čovjeka potpuno predanog nacionalnoj stvari, bez privatnog života i osobnih interesa izvan sudbine Njemačke, a ta je slika bila nespojiva s postojanjem poznate sentimentalne partnerice. Eva Braun tijekom sljedećih 15 godina djelovala je u položaju bez službenog statusa, prisutna u Hitlerovu neposrednom okruženju, prepoznata od onih koji su bili dio tog kruga, nepostojeća za cijelu zemlju. Posjetitelji Berghofa koji nisu pripadali najužem krugu, rijetko su sa sigurnošću znali tko je ona. Ponekad je bila predstavljana kao prijateljica u posjetu, ponekad kao sestra neke druge prisutne osobe. Fritz je od samog početka odbacivao tu vezu.
Ne iz pozicije ideološkog protivljenja stranci, nego iz proračuna jednog građanskog činovnika, koji je svoju kćer vidio vezanu uz čovjeka koji je nije mogao javno priznati, koji se nije namjeravao njome oženiti i koji bi je zadržao u položaju potpune ovisnosti bez društvenih jamstava kakva je takva vrsta odnosa zahtijevala prema kodovima bavarske srednje klase. To se protivljenje održalo sve dok nije postojao materijalni protuutež. Ona je stizala postupno tijekom prve polovice 30. godina. Hitler je kupio vilu na adresi Wasserburger Straße 12 u Münchenu kako bi Eva i Gretel živjele neovisno o roditeljima. Kasnije je kupio i drugu rezidenciju u četvrti Bogenhausen. Osigurao je automobil s vozačem. Pozivao je Fritza i Fanny na Berghof, planinsku rezidenciju na Obersalzbergu, gdje su Evini roditelji od druge polovice 30. godina postali redoviti posjetitelji. Fritzovo protivljenje nije formalno nestalo. Jednostavno se prestalo prevoditi u bilo kakvu konkretnu radnju kako su se svršeni činovi gomilali. Ilse je tih istih godina radila u ordinaciji Martina Levija Marksa, promatrajući iz mjeseca u mjesec kako zakonska ograničenja nametnuta njezinu poslodavcu postaju sve stroža. Antisemitsko zakonodavstvo, koje je Fritz doživljavao kao političku apstrakciju, a Ilse iskusila u konkretnom obliku čovjeka koji gubi dozvolu za rad, dolazilo je iz istog režima koji je financirao vile i automobile. Dostupni zapisi ne dokumentiraju da je i jedan član obitelji tijekom tog razdoblja povezao te dvije stvarnosti u bilo kojem poznatom privatnom ili javnom kontekstu. Do 1936. Eva je trajno živjela na Berghofu. Organizirala je kućne prostore, odlučivala o jelovnicima kada su bili gosti i upravljala osobljem rezidencije. Iste joj je godine Hitler poklonio kameru Siemens od 16 mm, kojom je Eva počela snimati svakodnevno okruženje toga mjesta. Između 1938. i 1944. snimila je 28 izvornih rola u boji i bez zvuka. Sadržaj tih rola obuhvaća obiteljske izlete na jezero Königse, susrete režimskih dužnosnika na terasi Berghofa, obroke s gostima, proslave rođendana, posjete djece Hitlerovih suradnika. Muškarci koji se na tim snimkama pojavljuju dok piju čaj, razgovaraju ili se opraštaju srdačnim gestama, bili su u tim istim godinama odgovorni za osmišljavanje i provedbu najorganiziranijeg sustava istrebljenja u povijesti 20. stoljeća. Logori Auschwitz, Treblinka i Sobibor djelovali su svega nekoliko sati udaljeni od te terase u istim godinama u kojima su te snimke nastajale. Ta istodobnost nije bila na rolama. Bila je u onome što snimke nisu prikazivale i u onome što svaki kasniji gledatelj zna o svakom licu koje se na njima pojavljuje. Tih 28 izvornih rola jedini su sačuvani kućni vizualni arhiv Hitlerova privatnog okruženja koji je preživio rat s potvrđenim autorstvom svoje snimateljice. Njihovo postojanje i njihova današnja lokacija izravna su posljedica toga što Gretel nije ispunila uputu iz pisma od 29. travnja. Odluka da se Eva Braun 15 godina drži izvan svakog javnog priznanja nije bila rezultat navike ni nemara. Imala je izravan presedan koji je Hitler osobno iskusio i koji su povjesničari toga razdoblja dokumentirali kao epizodu koja je trajno odredila njegov način upravljanja privatnim životom. Dana 19. rujna 1931. Angela Maria Raubal, poznata kao Geli, umrla je u Hitlerovu stanu na Prinzregentenplatzu u Münchenu od metka u prsa ispaljenog iz Hitlerova pištolja Walter. Geli je bila kći Hitlerove starije sestre i živjela je u njegovu stanu od 1929. godine. O njihovoj vezi oporbeni je tisak izvještavao kao o sredstvu političkog napada na stranačkog vođu. Njezina smrt izazvala je trenutačnu krizu. Bavarske policijske istrage ispitivale su radili se o ubojstvu, ljevičarski tisak objavljivao je pretpostavke o Hitlerovoj odgovornosti, a stranci su bila potrebna tjedna da obuzda štetu. Hitler se na nekoliko dana povukao iz javnog djelovanja u trenutku kada su izbori za Reichstag stranku pretvorili u drugu parlamentarnu silu Njemačke
i kada se svaki privatni skandal mogao izravno pretočiti u politički trošak. Epizoda s Geli Raubal empirijski je pokazala što bi ga izložena privatna veza mogla stajati u najkritičnijem trenutku njegova uspona na vlast. Eva Braun imala je 19 godina kada je Geli umrla i već je 2 godine radila u Hoffmanovu studiju. Josef Goebbels preuzeo je ministarstvo propagande Reicha u ožujku 1933. 2 mjeseca nakon što je Hitler preuzeo kancelariju. Jedan od prvih elemenata javne slike koju je Goebbels sustavno izgradio bio je lik Führera kao čovjeka bez privatnog života, bez vlastite obitelji, bez osobnih interesa izvan sudbine Njemačke. Ta slika nije bila prirodna posljedica Hitlerova karaktera. Bila je odluka političke komunikacije s konkretnim operativnim uputama. Goebbels je u svom dnevniku redovito tijekom 30. godina bilježio napetosti koje je ta konstrukcija zahtijevala upravljati. Pojavljivanja na javnim događajima bez ženske pratnje, upute fotografima o tome koje slike smiju kružiti, a koje ne, te aktivno upravljanje Hoffmanovim arhivom kako bi se zajamčilo da nijedna Evina fotografija ne dospije u tisak. Hoffman, čiji je monopol nad Hitlerovim slikama, izravno ovisio o naklonosti stranke, te je upute provodio s preciznošću. Fotografije na kojima se Eva pojavljivala uz Hitlera sustavno su uklanjane iz komercijalnog arhiva i zadržavane u privatnom arhivu koji je Hoffman držao odvojeno od materijala za distribuciju. U najmanje 3 dokumentirana slučaja tijekom 30. i 40. godina Eva je bila izrezana iz skupnih fotografija prije nego što su te slike distribuirane tisku. Rezultat tog procesa bio je da je 1945. kada je saveznički tisak počeo objavljivati prve reportaže o Hitlerovu privatnom životu, postojanje Eve Braun bilo doista nepoznato znatnom dijelu njemačke i međunarodne javnosti koja je 12 godina pratila režim. Posljedice te nevidljivosti za Evu nisu bile samo društvene. Bez ikakva javnog priznanja i bez ikakva pravnog dokumenta koji bi utvrđivao njezin odnos s Hitlerom, Eva nije imala nikakvo pravo ni na što od onoga što joj je ta veza pružila. Vile u Wasserburger Straße i u Bogenhausenu bile su upisane na imena fizičkih osoba, ali ne na Evino ime. Automobil s vozačem nije bio njezin. Sredstva koja joj je Hitler povremeno prenosio ovisila su isključivo o njegovoj volji i nisu imala nikakvo ugovorno ni pravno uporište bilo koje vrste. Da je Hitler umro u bilo kojem trenutku između 1930. i 1944. Eva ne bi imala nikakav pravni put da išta potražuje. Ni nasljedstvo, ni mirovinu, ni priznanje bilo kakve veze koju bi sudovi Weimarske republike ili samoga režima mogli obraditi kao pravnu osnovu. Fritz Braun, koji je bio javni službenik s administrativnim obrazovanjem i koji je savršeno razumio mehanizme njemačkog građanskog prava, znao je za tu situaciju. Njegovo početno protivljenje toj vezi nije bilo samo moralno ni društveno, bilo je to razmišljanje oca koji je znao da mu je kći godinama u položaju potpune ovisnosti, bez ikakve pravne zaštite i bez ikakve mogućnosti da išta zahtijeva. Između 1931. i 1945. Hitler je održavao dokumentirane odnose s drugim ženama koji su se u različitim razdobljima preklapali s njegovom vezom s Evom. Maria Reiter, poznata kao Mimi, upoznala je Hitlera u Berchtesgadenu 1926. kada je imala 16 godina. Veza je bila prekinuta i ponovno obnavljana u različitim trenucima tijekom sljedećih godina. Reiter je u intervjuu objavljenom u časopisu Bunte 1959. izjavila da ju je Hitler barem jednom zaprosio i da ga je odbila jer je u tom trenutku već bila u drugoj vezi. Njezine izjave prikupio je i analizirao povjesničar Werner Maser, koji ih je usporedio s drugim svjedočanstvima iz toga razdoblja i zaključio da je veza između Hitlera i Reiter bila stvarna i da je trajala barem do sredine 30. godina, dakle tijekom prvih godina Hitlerove veze s Evom. Unity Valkyrie Mitford bila je 4. od 6 kćeri drugog baruna Redesdale, britanskog aristokrata sklonog europskom fašističkom pokretu. Unity je došla u München s izričitom namjerom da upozna Hitlera.
U tome je uspjela u veljači 1935. u münchenskom restoranu Osteria Bavaria, gdje je Hitler redovito ručao. Nakon tog susreta, Hitler ju je uključio u svoj krug posjeta Berghofu i viđao je sve češće. Svjedočanstva ljudi prisutnih na tim susretima opisuju odnos obilježen Hitlerovom intenzivnom pažnjom, koju su neki od prisutnih tumačili kao nešto više od političkog prijateljstva. Unity je boravila na Berghofu u razdobljima kada je ondje bila i Eva. Zapisi iz tih godina dokumentiraju da je Eva znala za Unityno postojanje i da je odnos između njih dviju u okruženju Berghofa bio obilježen otvorenom napetošću. Albert Speer u svojim je memoarima zapisao da je Eva o Unity govorila s izričitom neprijateljskošću i da je barem jednom napustila Berghof tijekom Unityna posjeta kako bi izbjegla susret s njom. Dana 1. rujna 1939. istoga dana kada je Njemačka napala Poljsku i kada je počeo rat, Unity Mitford pucala je sebi u glavu u Englischer Gartenu u Münchenu pištoljem koji joj je, prema riječima njezine biografkinje, darovao Hitler. Preživjela je, ali s nepovratnim oštećenjem mozga. Hitler je osobno organizirao njezin prijevoz u bolnicu u Münchenu, a potom i njezinu repatriaciju u Veliku Britaniju preko Švicarske. Unity je umrla 1948. od meningitisa uzrokovanog metkom koji joj je 9 godina ostao u mozgu. Eva Braun doznala je za taj pucanj istoga dana kada se dogodio. Međutim, početkom 40-ih pojavila se osoba koja će promijeniti tu ravnotežu. Časnik SS, a čija je karijera bila izgrađena na istočnoj bojišnici i koji će uskoro postati član obitelji. Ko je bio Fegelein? Kako je postao dio obitelji Braun i Hitlerova kruga? Suprug Gretel Braun, Hans Otto Georg Hermann Fegelein, rođen je 30. listopada 1906. u Ansbachu u Bavarskoj. Njegov otac bio je umirovljeni vojni časnik koji je vodio konjičku školu u Münchenu. U tom je okruženju Fegelein stekao jahačke vještine koje će mu otvoriti prva vrata unutar SSA. 1931. u SS ga je uveo Christian Weber, jedan od Hitlerovih ranih suradnika iz godina pivničkog puča, bivši izbacivač iz bara koji se kretao u krugovima bavarskog konjičkog sporta i koji je nosio jahači bič kao znak društvenog ugleda. Veza s Weberom omogućila je Fegeleinu pristup partijskom aparatu koji mu njegovo obrazovanje samo po sebi ne bi osiguralo. 1937. Heinrich Himmler imenovao ga je ravnateljem SS-ove konjičke škole u Rijemu, ustanove čiji je pristup povijesno bio rezerviran za aristokraciju i velike industrijske obitelji. To imenovanje nije bilo samo priznanje tehničke kompetencije, bio je to znak da je Himmler u Fegeleinu prepoznao spoj društvene vidljivosti i operativne prilagodljivosti koji je SS-u bio potreban u srednjem zapovjednom kadru u razdoblju ubrzanog širenja koje je prethodilo ratu. S početkom rata Fegelein je zapovjedao konjičkim postrojbama na istočnom bojištu. Od ljeta 1941. njegova je brigada djelovala na okupiranim sovjetskim područjima u sklopu operacija osiguranja njemačke pozadine. Dokumenti koji određuju razmjere tih operacija potječu iz samih arhiva SSA, konkretno iz spisa katalogiziranog kao NO1710 u zapisima Nürnberškog vojnog suda. Taj spis sadrži operativna izvješća koja je Fegelein slao Himmleru tijekom kampanje interno poznate kao Pripyat Action, provedene u močvarama rijeke Pripyat u Bjelorusiji u kolovozu 1941. U tim izvješćima Fegelein detaljno navodi broj likvidiranih civila po kategorijama: muškarci vojne dobi, žene, djeca. Djeca se pojavljuju u zasebnom stupcu s vlastitom brojkom. Ukupan broj koji su povjesničari izračunali na temelju tih kategorija prelazi 13.000 u dokumentiranom razdoblju. Spis uključuje osobnu Himmlerovu bilješku Fegeleinu, datiranu u rujnu 1941. u kojoj mu prenosi svoje zadovoljstvo rezultatima operacije. Taj dokument, s Fegeleinovim potpisom na izvješćima i Himmlerovim rukom pisanim odgovorom, primarni je dokaz koji tu brojku utvrđuje kao dokumentiranu činjenicu u izvorima iz prve ruke, a ne kao historiografsku procjenu.
Himmler je Fegeleina nagradio uzastopnim promaknućima i odlikovanjima koja su ga do početka 1943. svrstala među najvidljivije časnike Waffen-SS-A. Nakon što je ranjen na istočnom bojištu, 1943. premješten je kao Himmlerov osobni predstavnik pri Hitlerovu stožeru na položaj koji je zahtijevao trajnu prisutnost u neposrednom Führerovu okruženju i koji je omogućavao pristup informacijama i ljudima o kakvome je vrlo malo časnika njegova ranga moglo sanjati. Albert Speer, koji ga je od tada redovito susretao, u svojim ga je memoarima opisao kao jednu od najodbojnijih osoba u čitavom Hitlerovu krugu. Ian Kershaw i William Shirer opisali su njegov karakter sličnim riječima, oslanjajući se na neovisna svjedočanstva. Te historiografske ocjene najviše razine utvrđuju akademski konsenzus o njegovu karakteru. Za Fegeleina je mogućnost da se oženi sestrom Hitlerove životne partnerice imala praktične posljedice koje spisano 1710 omogućuje precizno sagledati. Čovjek s takvim dokumentom u svojoj prošlosti trebao je osobnu zaštitu koju mu nikakve vojne zasluge same po sebi nisu mogle zajamčiti unutar režima u kojem je osobna bliskost s Führerom bila jedina uistinu zaštitna valuta. Postati de facto Hitlerov šurjak značilo je steći osobni štit koji mu njegov operativni dosje s istočnog bojišta nije mogao osigurati na druge načine. Za Gretel je Fegelein bio odlikovani časnik i društveno vješt čovjek koji je pripadao najužem krugu moći. Dostupni zapisi o Gretel u razdoblju prije vjenčanja ne bilježe nijednu njezinu izjavu o Fegeleinovim aktivnostima na istočnom bojištu, niti ikakvo upućivanje na spis ili na operacije koje je taj spis opisivao. Ono što zapisi bilježe jest da je Fegelein više puta bio promaknut kao priznanje za te operacije i da su ta promaknuća bila javno poznate činjenice unutar okruženja SSA, u kojem se Gretel kretala još od svojega rada u Hoffmanovu studiju. Fegelein je imao povijest paralelnih veza koju nije prekinuo ni brakom i upravo je taj obrazac ponašanja izravno utjecao na njegovu sudbinu u travnju 1945. Vjenčanje je održano u lipnju 1944. na Obersalzbergu. Hitler, Himmler i Martin Bormann bili su svjedoci. Slavlje je trajalo 2 dana između Berghofa i Bormannove rezidencije. 4 dana prije početka proslave savezničke su se snage iskrcale u Normandiji i zapadna bojišnica počela je proces sloma koji će 12 mjeseci poslije dovesti do potpune predaje. Ono što je vjenčanje promijenilo u praktičnom smislu za Evin položaj bila je društvena zaštita koju njezin odnos s Hitlerom dotad nije imao. 2 sestre koje se međusobno posjećuju, od kojih je jedna udana za časnika za vezu Reichsführera SS-a, pružale su društveno prihvatljivo objašnjenje za Evinu prisutnost na događajima iz Führerova okruženja na kojima bi se njezino pojavljivanje prije toga činilo neobjašnjivim. Filmske role od 16 mm snimljene između lipnja 1944. i početka 1945. pokazuju tu promjenu. Eva je češće prisutna u kolektivnim situacijama i pojavljuje se više prepoznatljivih osoba iz neposrednog okruženja nego na ranijim rolama. Gretel je ostala trudna i u prvim mjesecima 1945. bila je u poodmakloj trudnoći te je ostala u Bavarskoj, dok je Fegelein nastavio boraviti u bunkeru. U tom se razdoblju vojna situacija pogoršala do te mjere da njemačko vrhovno zapovjedništvo više nije kontroliralo nijednu relevantnu stratešku varijablu, a sovjetska je vojska napredovala prema Berlinu u 3 istodobna smjera. Fegelein je te tjedne iskoristio za pripremu paralelnog izlaza. Putovnice s lažnim identitetima pripremljene za njega i za najmanje još jednu osobu, gotovinu u više konvertibilnih valuta, uključujući švicarske franke i zlatnike, te kontakte izvan okruženja bunkera koji su mogli olakšati kretanje prema područjima koja nisu bila pod sovjetskom kontrolom. Ta paralelna priprema slijedila je istu operativnu logiku koju je primjenjivao na istočnom bojištu, procijeniti dostupne mogućnosti preživljavanja i djelovati u skladu s tim prije nego što okolnosti to onemoguće. 25. travnja 1945. savezničko je zrakoplovstvo napalo Obersalzberg.
Stotine bombardera Lancaster iz britanskog bombarderskog zapovjedništva izvele su sustavnu operaciju protiv Hitlerova rezidencijalnog kompleksa u planini koja je trajala nekoliko sati. Berghof, rezidencije Bormana, Göringa i Speera, podzemni bunkeri izgrađeni tijekom 40. godina, servisni objekti i pristupni putovi bili su metodično pogođeni. Berghof je bio teško oštećen, požari su uništili velik dio interijera, a glavna struktura rezidencije ostala je nepovratno onesposobljena. Gretel Braun nalazila se na Obersalzbergu kada su bombarderi stigli. U 9. mjesecu trudnoće sklonila se u podzemne tunele zajedno s ostatkom osoblja i posjetiteljima koji su se u tom trenutku nalazili u kompleksu. Postrojenja koja su gotovo 10 godina bila središte svijeta, te obitelji gorjela su iznad nje dok je čekala porod. U lipnju 1944. vjenčanje Gretel Braun i Hermana Fegeleina konačno je uključilo obitelj u najuži krug nacističke moći. Manje od godinu dana poslije, taj isti čovjek bio bi uhićen, suđen i pogubljen u vrtu kancelarije Reicha. Dogodilo se to u Berlinu u travnju 1945. dok se Treći Reich urušavao, a Hitlerov se krug zatvarao u bunkeru. Kako je završio šogor Eve Braun pogubljen u vrtu kancelarije? Dana 27. travnja 1945. strana novinska agencija prenijela je vijest da je Heinrich Himmler potajno stupio u kontakt sa švedskim grofom Folkeom Bernadottom kako bi pokušao pregovarati o djelomičnoj predaji Reicha zapadnim silama bez Hitlerova odobrenja. Vijest je do bunkera stigla preko radijske postaje. Za Hitlera, koji je već tjednima djelovao iz uvjerenja da mu je osobna lojalnost jedino preostalo uporište, Himmlerova izdaja, čovjeka od njegova povjerenja tijekom 20 godina u stranačkoj strukturi, zahtijevala je konkretan objekt na kojem će odmah iskaliti odgovor. Fegelein je već najmanje 2 dana bio izvan bunkera, a da nijednog dežurnog časnika nije obavijestio o tome gdje se nalazi. Kada ga je sigurnosna služba pronašla u njegovu privatnom stanu u četvrti Charlottenburg, agenti su sastavili izvješće čiji je sadržaj poznat iz kasnijih izjava nekoliko njih. Fegelein je bio pijan. Bio je odjeven u civilnu odjeću. S njim je bila žena čiji identitet zapisi ne utvrđuju sa sigurnošću, ali koja nije bila njegova supruga. Na krevetu i u otvorenim kovčezima nalazilo se 105.700 Reichsmaraka u gotovini, 3.000 švicarskih franaka, zbirka zlatnika i putovnice s lažnim identitetima pripremljene za njega i za prisutnu ženu. Među zaplijenjenim stvarima nalazio se i nakit koji su kasniji istražitelji djelomično identificirali kao predmete iz osobnih zbirki Eve Braun. Fegelein je pod stražom prebačen u bunker. General Wilhelm Mohnke predsjedao je vojnim sudom koji se sastao iste noći. U svojoj kasnijoj izjavi, koja je jedan od najcitiranijih dokumenata o posljednjim danima bunkera, Mohnke je opisao stanje u kojem se Fegelein pojavio pred sudom. Nije mogao stajati na nogama, plakao je, povremeno povraćao, izgovarao nepovezane rečenice, a u jednom trenutku tijekom sjednice pomokrio se na pod pred sucima. Pravilnik njemačke vojske propisivao je da optuženi mora biti pri punoj mentalnoj i fizičkoj sposobnosti kako bi mu se moglo suditi. Mohnke je zaključio da Fegelein ne ispunjava taj uvjet, obustavio je postupak i predao zatvorenika generalu Johannu Rattenhuberu da ga zadrži u pritvoru. Od tog trenutka svjedočanstva preživjelih iz bunkera znatno se razilaze. Otto Günsche, Hitlerov osobni pobočnik, izjavio je da Eva nije intervenirala u Fegeleinovu korist. Tajnica Traudl Junge prisjetila se da ju je vidjela kako moli Hitlera za svojega šogora. Rohus Miš, posljednji živi preživjeli iz bunkera kada je intervjuiran 2007. tvrdio je da Hitler nikada nije potpisao formalnu naredbu za pogubljenje, da je verbalnu uputu dala druga osoba i da je znao njezin identitet, ali ga nije želio otkriti. Fegelein je pogubljen 28. travnja 1945. u vrtu kancelarije Reicha. Sovjetski zapisnik o tom očevidu postoji u ruskim arhivima, ali je konačna identifikacija ostataka ostala predmet spora u kasnijoj historiografiji.
Privatna oporuka, koju je Junge prethodne noći zapisivala po diktatu s preciznošću, je utvrđivala materijalne uvjete kraja svijeta koji je ta obitelj nastanjivala 15 godina. Hitler je svoju osobnu imovinu raspodijelio među svojim najbližim suradnicima. Blagonaklono je spominjao Evu i njezinu majku Francisku Braun, što je bila jedina izravna referenca na obitelj Braun u tom dokumentu. Naložio je da njegov pepeo bude pokopan uz Evin na mjestu koje je bilo njihovo zajedničko prebivalište. Razbaštinio je sve koji su napustili Berlin ili se predali saveznicima, među njima i Heinricha Hoffmana. Politička oporuka, sastavljena paralelno, razrješavala je Göringa i Himmlera svih njihovih dužnosti te imenovala Dönica njegovim nasljednikom. Glasnici određeni da iznesu oporuke iz bunkera kroz sovjetske linije krenuli su u ranim satima 29. travnja. Nekolicina nije stigla nikamo. Kopije koje su preživjele dospjele su u savezničke arhive različitim putovima i danas se nalaze u Saveznom arhivu Njemačke u Koblenzu i u nacionalnim arhivima u Washingtonu. Dok je Treći rajh nestajao, počelo je drugo pitanje. Tko je zapravo bio odgovoran za to da on postane moguć? Kako bi na njega odgovorili, saveznici su prisilili milijune Nijemaca da se suoče sa 131 pitanjem koja će odlučiti njihovu budućnost. U sljedećem bloku to vam donosimo. Kako je saveznički proces denacifikacije postupao prema obitelji Eve Braun? Njemačka je kapitulirala 8. svibnja 1945. U tjednima koji su uslijedili savezničke snage pokrenule su proces denacifikacije putem Fragebogena, upitnika od 130 i jedan pitanja koji su svi odrasli Nijemci morali ispuniti, izjašnjavajući se o svojem odnosu prema nacističkoj stranci, svojim zaposlenjima tijekom režima i mogućoj umiješanosti u ratne zločine. Nijemci su ga prozvali Bandwurm, glista, zbog njegove dužine i odbojnosti koju je izazivao. Sustav je svaku osobu svrstavao u 5 kategorija, od glavnog krivca do oslobođenoga, a ishod te klasifikacije određivao je ograničenja zapošljavanja, konfiskaciju imovine i moguće kaznene sankcije. Obitelj Braun zauzimala je položaj koji saveznički sustav nije predvidio s dovoljnom preciznošću. Nitko od njezinih članova nije obnašao političke dužnosti u stranci, nitko nije potpisivao dekrete, nitko se nije nalazio ni u jednom formalnom organizacijskom prikazu režima. Ali tijekom 15 godina primali su izravne koristi od blizine apsolutnoj moći Trećega rajha. Vile, automobile, putovanja privatnim zrakoplovom, pristup materijalnim resursima koje si bavarska srednja klasa nije mogla priuštiti. Saveznički sustav bio je osmišljen da obrađuje krivnju u terminima položaja, funkcije i izravno dokumentirane ekonomske koristi. Nijedna od tih kategorija nije se na dovoljno vidljiv način odnosila ni na jednog člana obitelji Braun da bi stvorila osnovu za procesuiranje. Slučaj Heinricha Hoffmana pruža najprecizniji raspoloživi kontrast za mjerenje te granice. Hoffmanu je suđeno 1947. i osuđen je na 4 godine prisilnog rada te na potpunu konfiskaciju svojega bogatstva, procijenjenog na 4 milijuna Reichsmaraka. To je bogatstvo potjecalo isključivo iz monopola nad Hitlerovim slikama koji mu je stranka zajamčila još od 1922. Nijedan drugi fotograf nije mogao prodavati fotografije nacističkog vođe bez Hoffmanova posredovanja, a svaki portret, svaki plakat, svaka novinska slika na kojoj se vidjelo Hitlerovo lice donosila je isplatu Hoffmanu. Eva i Gretel radile su za njega u ulici Schellingstrasse broj 16. Živjele su u vilama koje je Hitler kupio tim novcem i tijekom 15 godina djelovale u istom krugu povlastica koji je taj monopol financirao. Saveznički sustav procesuirao je Hoffmana zato što je imao jasno prepoznatljivu službenu ulogu kao službeni fotograf, ekonomsku korist dokumentiranu u provjerljivim računovodstvenim evidencijama i mehanizam izravnog bogaćenja od režima koji se mogao dokazati konkretnim dokumentarnim dokazima. Nije procesuirao sestre Braun zato što nisu imale formalnu dužnost, nisu potpisivale ugovore sa strankom i njihova korist nije bila pravno dovoljno mjerljiva u okvirima koje je dokazni sustav procesa denacifikacije zahtijevao.
Razlika između Hoffmanove osude i oslobađanja sestara nije počivala na moralnoj razlici. Počivala je na granicama dokaznog sustava, koji je proces denacifikacije uspostavio kako bi mogao funkcionirati na razini milijuna ljudi u ograničenom roku. Gretel, koja je tijekom ispitivanja odgajala tek rođenu Evu Barbaru, američke su snage nakratko zadržale i podvrgnule ispitivanju. Pitanja su bila usmjerena na ono što je znala o Fegelajnovim aktivnostima na istočnom bojištu, o imovini koja joj je prošla kroz ruke i o onome što joj je on rekao o svojim misijama. Ispitivači su imali pristup spisu NO-1710 zaplijenjenom u arhivima SS, a zajedno sa stotinama tisuća sličnih dokumenata, i pitali su Gretel zna li za operacije koje je taj spis opisivao. Gretel je odgovorila da nije imala saznanja o vojnim operacijama svojega muža. Ispitivači nisu imali pravnu osnovu da pobiju tu izjavu. Nije postojao nijedan dokument koji bi utvrđivao da joj je Fegelein prenio konkretne informacije o svojim misijama u sovjetskoj pozadini. Bila je svrstana kao Mitläufer, u najnižu kategoriju savezničkog sustava, koja je podrazumijevala privremena ograničenja zapošljavanja, ali nikakvu kaznenu sankciju. Ispitivanje Ilse dalo je još brži ishod. Njezina povijest zaposlenja kod Martina Levija Marksa do 1938. bila je poznata američkim ispitivačima i u postupku je djelovala kao dokaz radnog odnosa s osobom koju je režim progonio. Njezini kasniji poslovi u novinama i u Sperovu ministarstvu nisu uključivali nikakvu stranačku funkciju ni ikakvu dokumentiranu ekonomsku korist koja bi potjecala od režima. Savezničke vlasti zaključile su da ne postoji osnova ni za kakvu optužbu. Vraćena je u civilni život bez važnijih ograničenja. Zapisnici Silseina ispitivanja ne sadrže nikakvu referencu na to je li bila upitana o onome što je promatrala tijekom 5 godina koliko je radila za Marksa, dok su antisemitski zakoni uništavali karijeru njezina poslodavca. Fritz Braun pojavio se pred komisijom za denacifikaciju u prosincu 1947. Izjava koju je tom prilikom dao, a koju su povjesničari od tada citirali kao dokument racionalizacije koju su Nijemci njegove generacije primjenjivali na same sebe, glasila je ovako: njegova kći nikada ne bi stupila u vezu s Hitlerom da je on bio loša osoba. Bila je to izjava jednog državnog službenika koji je 15 godina primao vile, pozivnice i povlastice od režima, koji je u tom trenutku u Nürnbergu bio procesuiran za najdokumentiranije zločine u povijesti 20. stoljeća, a koji ih je u prosincu 1947. uokvirivao jezikom očinskog povjerenja. Komisija nije pronašla razloge da ga sankcionira. Bio je školski učitelj bez ikakvih stranačkih dužnosti, čija se izravna uključenost u režim nije mogla dokumentirati u okvirima koje je Fragebogen zahtijevao. U tjednima nakon kapitulacije, američke su snage tragale za Evinim osobnim stvarima. Nekoliko dana prije nego što je početkom travnja 1945. otputovala u Berlin, Eva je svojem ocu poslala nekoliko kovčega s najvrijednijim stvarima. Fritz ih je pohranio u Münchenu. Američki vojnici konfiscirali su njihov sadržaj, zbirke fotografija, albume izrezaka, privatnu korespondenciju, dnevnik iz 1935. sa signaturom N1000, 128 i 28 rola 16 mm filma. Američka vojska ih je odabrala i svela na 9 kompiliranih rola kroz postupak montaže koji je tehnički odjel primijenio na materijal. Dana 11. studenoga 1946. stožer američkih snaga u Europi sastavio je službeni dokument u kojem je sadržaj pošiljke broj 76 opisan kao osobna imovina Adolfa Hitlera i Eve Braun. Cjelokupni materijal stigao je u nacionalne arhive u Washingtonu, gdje je katalogiziran pod klasifikacijom privatni filmovi oboje. Uputa koju je Eva 29. travnja dala Gretel da uništi sve njezine osobne dokumente, time što nije bila izvršena, proizvela je najpotpuniji dokumentarni arhiv koji postoji o privatnom okruženju Adolfa Hitlera u ratnim godinama. Ali priča te obitelji nije završila savezničkim ispitivanjima.
Nastavila se desetljećima u tišini, u bavarskim selima, zaboravljenim arhivima i na privatnim snimkama koje je Eva Braun snimila tijekom rata. Život obitelji Braun nakon Trećega rajha. Fritz Braun umro je 22. siječnja 1964. u Ruhpoldingu u Gornjoj Bavarskoj u 84. godini. Pokopan je na mjesnom groblju Bergfriedhofu uz svoju suprugu Francisku. Nasuprot njegovu grobu počiva general pješaštva Friedrich Fürst, časnik Wehrmachta. Franciska Braun nastavila je živjeti na starom imanju u Ruhpoldingu, koje joj je istodobno služilo kao dom i kao utočište od vanjskog svijeta. Godine 1940. privatnim Hitlerovim zrakoplovom otputovala je u Italiju na odmor sa svojim kćerima. Umrla je 13. siječnja 1976. u 90. godini. Nije ostavila objavljene memoare. Nije dala nijedan poznat važan intervju. Bila je posljednja izravna svjedokinja generacije roditelja. Ilse je svoj poslijeratni život izgradila na načelu minimalne izloženosti. Njezin brak s doktorom Fake Michelsom raspao se nakon rata. Vratila se u Münchensku regiju. Više se nije udavala. Nije imala djece. Tijekom 50., 60. i 70. godina živjela je u Bavarskoj s toliko niskim profilom da je u zapisima toga razdoblja gotovo nevidljiva, a to je kod osobe koja je bila europska amaterska prvakinja u standardnim plesovima i koja je radila kao urednica u 2 novinama, zahtijevalo aktivnu odluku da ostane izvan svakog prostora u kojem bi njezino prezime moglo postati relevantno. Kada je Fritz umro 1964. preselila se u Ruhpolding kako bi se brinula o majci tijekom posljednjih godina Franciskina života. Ilse Braun umrla je od raka 28. lipnja 1979. u 70. godini u Ruhpoldingu. Pokopana je na Bergfriedhofu uz svoje roditelje. Gretel je svoj poslijeratni život vodila s otpornošću koju dostupni zapisi povezuju s njezinim karakterom još iz godina Berghofa. Neposredne poslijeratne godine provela je u Bavarskoj odgajajući Evu Barbaru, prolazeći kroz saveznička ispitivanja i snalazeći se u procesu denacifikacije. Godine 1954. 9 godina nakon Fegeleinova pogubljenja, udala se u Münchenu za Kurta Berlinghofa, distributera tekstila, a političnog čovjeka potpuno nepovezanog sa svijetom u kojem je Fegelein živio i umro. Taj je brak trajao do Gretline smrti. Gretel Braun umrla je 10. listopada 1987. u Steingadenu u Bavarskoj u 72. godini. Bila je najdugovječnija od 3 sestara. Berlinghof ju je nadživio 12 godina i umro je 4. siječnja 1999. u Steingadenu u 91. godini. Vila koju je Hitler kupio za Evu i Gretel na adresi Wasserburger Straße 12 u Münchenu prošla je kroz proces koji zemljišne knjige grada Münchena dokumentiraju, ali koji nijedan od njezinih vlasnika nije učinio javnim tijekom vremena u kojem ju je posjedovao. Nakon savezničke konfiskacije Evinih osobnih stvari u proljeće 1945. nekretnina nije formalno bila konfiscirana od strane okupacijskih vlasti. Savezničko zakonodavstvo o konfiskaciji nacističke imovine odnosilo se na stranačku i državnu imovinu, a ne na privatne nekretnine kupljene osobnim sredstvima vođe koje nisu bile registrirane na ime nijedne organizacije režima. Vila je bila registrirana na fizičke osobe i nije bila predmet nijednog dokumentiranog formalnog postupka konfiskacije. Tijekom sljedećih desetljeća više je puta promijenila vlasnika. U najmanje 2 od tih transakcija kupci su poslije izjavili da u trenutku kupnje nisu točno znali povijest te kuće. Godine 2015. vila je srušena. Mala javna kontroverza koju je rušenje izazvalo, a o kojoj je izvještavalo više njemačkih medija, sučelila je 2 stajališta: sačuvati je kao povijesnog svjedoka topografije režima u Münchenu ili je ukloniti kako bi se izbrisala fizička referenca koja bi mogla postati mjesto neželjene pozornosti. Prevagnuo je argument za rušenje. Na toj parceli danas se nalazi moderna stambena zgrada. Ulica od poslijeratnog razdoblja nosi ime Delpstrasse u čast münchenskog židovskog građanina, žrtve nacističkog režima.
Eva Barbara Fegelein odrasla je u Bavarskoj s imenom tete, koja je umrla istoga mjeseca kada se ona rodila. Dostupni zapisi o njezinu životu između 1945. i 1971. oskudni su i ne bilježe nijednu njezinu javnu izjavu o obiteljskom podrijetlu, ni o težini njezina punog imena u kontekstu poslijeratne Njemačke. U travnju 1971. s 25 godina počinila je samoubojstvo nakon što je njezin dečko, mladić, bez ikakve dokumentirane veze s obiteljskim krugom iz kojeg je Eva Barbara potjecala, poginuo u prometnoj nesreći. Pokopana je na Bergfriedhofu u Ruhpoldingu, u istom dijelu groblja gdje počivaju njezini djed i baka Fritz i Franziska te njezina teta Ilse. Bila je posljednja iz te izravne loze. U proljeće 1972. filmski povjesničar Lutz Becker istraživao je stari zrakoplovni hangar u Marylandu, koji je Nacionalni arhiv Sjedinjenih Američkih Država koristio kao pomoćno skladište za materijal iz Drugoga svjetskog rata koji još nije bio konačno katalogiziran. Među oštećenim kutijama pronašao je propale filmske limenke. Kada ih je otvorio, pronašao je snimke u boji na kojima je Adolf Hitler prikazan neformalno na terasi Berghofa, kako se igra sa psima, razgovara s drugim muškarcima i sunča u društvu osoba koje su povjesničari toga razdoblja odmah prepoznali. Pokraj njega mlada žena smeđe kose snimala je, plivala, skijala i smijala se. Bio je to prvi put da su te snimke u javnom kontekstu, uz popratnu dokumentaciju, bile ispravno pripisane svojoj autorici. Dokumentarac Svastika, koji je Becker dovršio 1973. prvi je put doveo snimke Eve Braun do međunarodne publike pod njihovim pravim imenima i u njihovu ispravnom povijesnom kontekstu. Do tog trenutka 9 kompiliranih rola koje je američka vojska sastavila 1946. kružilo je u radnim kopijama unutar američkih arhiva, a da identitet kamere koja ih je snimila nije bio sustavno javno utvrđen. Filmovi su danas dostupni u digitalnom katalogu Nacionalnog arhiva Sjedinjenih Američkih Država pod referentnim brojem 43461. Proces digitalne restauracije započeo je 2012. i dovršen je u godinama koje su uslijedile. Njemački Bundesarhiv posjeduje kopije još od 70. godina, pribavljene nakon što je vlada Savezne Republike preko tvrtke Transit Film podnijela prvi službeni zahtjev za repatriaciju Američkom ministarstvu pravosuđa. Zahtjev je odbijen. Službeni odgovor utvrdio je da američka vlada ne priznaje nikakvo zakonsko pravo tvrtke Transit Film na taj materijal, da je on bio zaplijenjen kao zakoniti ratni plijen i da ne postoji nikakav mehanizam pravnog sljedništva primjenjiv na imovinu oduzetu zločinačkom režimu. Bundesarhiv je svoje kopije primio kroz odvojeni postupak tehničke posudbe koji nije uključivao nikakav prijenos vlasništva nad izvornicima. Godine 1987. vlada Savezne Republike podnijela je Američkom ministarstvu pravosuđa drugi službeni zahtjev za repatriaciju filmova. Odbijenica je ponovila iste argumente kao i prva. Zakoniti ratni plijen, nepostojanje mehanizma pravnog sljedništva i nepriznavanje bilo kakvog zakonskog prava na materijal. Godina 1987. bila je i godina u kojoj je Gretel Braun umrla u Steingadenu u listopadu. Njemačka povjesničarka Heike Görtemacher objavila je 2010. istraživanje utemeljeno na primarnim izvorima u kojem je tvrdila da Eva Braun nije bila nevina dekoracija Hitlerova okruženja, nego aktivna sudionica društvenog života jednog zločinačkog režima koja je svjesno uživala povlastice što ih je taj režim pružao i koja je odlučila ostati u njegovoj orbiti s punom sviješću o tome što on predstavlja, premda nije izravno sudjelovala u njegovim zločinima. Ta razlika između kaznene krivnje i moralne odgovornosti bila je središnja interpretativna os istraživanja. Knjiga je objavljena 25 godina nakon smrti Eve Barbare, 28 godina nakon smrti Ilse, 34 godine nakon smrti Franziske i 46 godina nakon Fritzove smrti.
Nije više bilo nijednog člana obitelji o kojoj je pisala koji bi mogao odgovoriti na njezine zaključke. Filmovi i dalje ostaju u Washingtonu pod referentnim brojem 3461. Obitelj koja se na njima pojavljuje nije ostavila nijedan drugi usporediv zapis o tome što je znala, ni o onome što je odlučila ne znati. Ako ti se svidio video, pozivam te da postaneš dio zajednice pretplatom na kanal. Pred nama je još mnogo priča koje treba ispričati.